Čuvarkuća je biljka koja može rasti u svim uvjetima. Njezino ime dolazi od latinske riječi semprevivum, a što bi u prijevodu značilo uvijek živući. Zbog svoje prilagodljivosti danas je poznata i rasprostranjena širom svijeta. A u nastavku ovog videa saznajte koja su to ljekovita svojstva čuvarkuće te kako se upotrebljava. Također na našem kanalu, pored savjeta za uzgoj raznog voća i povrća, možete potražiti savjete o upotrebi i zdravstvenim dobrobitima mnogih od njih. Ukoliko već niste, zapratite naš kanal jer vjerujem da ćete pronaći mnogo zanimljivih tema i videa. Čuvarkuća je zimzelena biljka koja može narasti između 15 i 20 cm, a njeni listovi imaju promjer do 8 cm. Ona raste na gotovo svim vrstama tla, čak i u sjenovitim, neplodnim područjima. U stanju je rasti i u ekstremnim temperaturnim uslovima, bilo vruće ili hladno. Čuvarkuća nije oduvijek bila samo ljekovita biljka. Koristila se i u raznim ritualima, primjerice za tjeranje zlih duhova ili kao zaštita od požara. Samonikla je biljka koju možete posaditi u pjeskovitom tlu koje ćete održavati lagano vlažnim. Ne treba posebnu njegu, zalijevanje ni gnojenje. Za čuvarkuću slobodno možemo reći da je jedna od najrasprostranjenijih ukrasnih biljaka u Europi, a i šire. Zbog toga je mnogi od nas i ne doživljavaju kao neku ljekovitu biljku ili potencijalni izvor zdravlja. Ipak, postoje historijski zapisi koji nalažu da zdravstvena upotreba čuvarkuće postoji čak od davnina, a i savremena istraživanja imaju šta da kažu na tu temu. Čuvarkuća je prisutna u znanstvenim studijama zahvaljujući svojim brojnim zdravstvenim prednostima koje su zainteresirale stručnjake iz raznih područja znanosti. Tako je, na primjer, u časopisu Bioscience objavljeno istraživanje koje je pokazalo da je čuvarkuća biljka velikog antibakterijskog potencijala koja bi mogla biti korisna kod liječenja višestrukih bakterijskih infekcija. No, ostavlja se ipak prostor istraživanjima u budućnosti kako bi se ovaj podatak dodatno provjerio i proširio. Znanstvena studija grupe veteranskih stručnjaka sa Medicinskog fakulteta u Rumunjskoj također je potvrdila učinak čuvarkuće na uspješno održavanje zdrave tjelesne težine kod ispitanika koji su konzumirali ovu biljku. Iako se čuvarkuća danas najčešće koristi kao lijek za infekcije uha, ima i puno drugih primjena. Neke od njih su liječenje visoke temperature i groznice, protiv krvarenja iz nosa, reguliranje krvnog tlaka, dijabetesa, jačanje metabolizma, detoksikacija organizma. Čuvarkuća se smatra učinkovitom zbog svog posebnog hemijskog sastava. Naime, čuvarkuća sadrži jabučnu kiselinu, mravlju kiselinu, tanine i kalcijev citrat. Ti spojevi u kombinaciji osiguravaju da čuvarkuća ima antiseptička, protuupalna i diuretska svojstva. Jabukovo sirće je veoma cijenjeno jer može ojačati imunni sistem, a za antiupalno dejstvo meda su najviše zaslužni upravo fenoli i flavonoidi. Sve to nas dovodi do jednostavnog zaključka zašto je mješavina meda i čuvarkuće lijek, zato što ove namirnice imaju slično dejstvo na sličnim osnovama. Najčešći način korištenja čuvarkuće jeste u obliku čaja ili soka, a najpoznatiji recept kombinira sok čuvarkuće sa medom koji se može uzimati oralno ili nanositi lokalno na određeno područje. Čuvarkuću jednostavno možete uzgojiti u svojoj kući, a kada joj dodate med, dobiti ćete recept za zdravlje. S obzirom na njezinu prilagodljivost, dovoljno ju je posaditi u tegli i povremeno zalijevati vodom.
Najčešća kućna kombinacija čuvarkuće jeste sa medom, a tradicionalno ta kombinacija ima brojne primjene. Čuvarkuća i med mogu da se koriste za hemoroide, za štitnu žlijezdu, za imunitet, za polipe, želudac, za miome na maternici, za menstrualne bolove, ciste na dojkama i za detoksikaciju organizma. Kada berete listove čuvarkuće, najbolje je to učiniti ljeti kada imaju najviše soka. Čuvarkuća je dostupna na tržnicama tokom cijele godine po cijeni od otprilike 1 euro, što je ujedno i najpovoljnija opcija. No počnimo od osnovnog recepta, eliksira koji se, između ostalog, može koristiti za sve probleme i ciljeve koje smo pomenuli. Dakle, ovaj recept je veoma prilagodljiv vašim potrebama, a mogu mu se bez brige dodati mnogi drugi sastojci. Osnovna primjena je jačanje imunog sistema i ublažavanje simptoma gripe, prehlade ili groznice, ali može pomoći i protiv cisti, mioma, stomačnih problema, pa čak i kao prirodan probiotik. Sastojci koji su potrebni za ovaj recept su 300 g sitno narezanih ili samljevenih listova čuvarkuće te 500 g najbolje bagremovog meda, ali može poslužiti i neki drugi koji imate. Kao i kod svakog lijeka ove vrste, bitno je da su sastojci svježi i prirodni. Sa listovima to ne bi trebalo da bude nekakav problem. Ako u bašti imate čuvarkuću, samo uberite nekoliko svježih listova. Sa medom je već situacija malo kompleksnija, ali preporučujemo prirodan, domaći bagremov med. Čuvajte se industrijski proizvedenog meda jer on može biti kvalitetan na okusu, ali se često termički obrađuje u procesu proizvodnje. Ovakvim procesima med gubi veliki dio hranjivosti i zdravih sastojaka. U svakom slučaju priprema meda i čuvarkuće je krajnje jednostavna. Listove možete isjeći, ali ih možete i samljeti u običnoj mašini za mljevenje mesa ili nekom blenderu. Potrudite se da sačuvate sve sokove i smolu koji nastanu u procesu siječenja ili mljevenja, jer sadrže mnoge od sastojaka čuvarkuće koje želimo da unesemo u naš organizam. Dobivenu smjesu pomiješajte sa medom, trudeći se da listovi čuvarkuće budu ravnomjerno raspoređeni. Ovaj pripravak čuvajte u tegli i odložite u frižider. Preporučen način konzumacija jeste 1 kašika ujutro prije doručka, mada se može uzimati i više puta dnevno, ali oko pola sata prije svakog obroka. Znači potrebno je da pijete 1 veliku kašiku dnevno tokom 1,5 mjeseca za sve prethodno navedene tegobe. A ono što također možete pripremiti jeste čaj od čuvarkuće, a za recept vam je potrebno 12 g lista od čuvarkuće, može biti suh ili svjež. Priprema čaja je jednostavna. Dodajete lišće čuvarkuće u 4 litre vode. To kuhate 15 minuta, procjedite i ostavite da se ohladi. Svako jutro na prazan želudac pijte 1 čašu ovog čaja. Svaka tvar u određenoj mjeri ili u nekim okolnostima može uzrokovati nuspojave. Čuvarkuća se smatra generalno sigurnom za upotrebu u umjerenim količinama. Trudnice, dojilje i kronični bolesnici bi se ipak prije upotrebe čuvarkuće u zdravstvene svrhe trebali savjetovati sa liječnikom ili ljekarnikom. Osim već navedene primjene, med i čuvarkuća se mogu koristiti i preventivno. Čuvarkuća, kao što smo već utvrdili, ima jako antiupalno i antibakterijsko dejstvo, ali za jačanje imuniteta preporučujemo još 2 sastojka, med i limun. Med dokazano dovodi do trenutnog olakšanja kod mnogih upala infekcija respiratornog sistema, grla, pluća, pa čak i bronhitisa. Istraživanja su pokazala da je med efikasan u borbi protiv više od 60 vrsta bakterija i mikroba, što ga čini vrlo dobrim za vaš imunitet.
Kada na sve to dodate i poznato antioksidansko i antiupalno djelovanje, trebalo bi da postane jasno zašto se dodaje u svrhe jačanja imuniteta. A sa druge strane, limun je već naširoko poznat kao savršen melem za česta oboljenja kao što su prehlada ili gripa. Jedna kašičica svježeg limunovog soka sadrži više od 20% preporučenog dnevnog unosa vitamina C. Pretpostavljamo da nije pretjerano potrebno objašnjavati vezu između vitamina C i jakog imuniteta, jer riječ je o opšte poznatim činjenicama. Ostalo još samo da objasnimo kako se koriste čuvarkuća, med i limun za jačanje imuniteta. Ogulite jedan limun i stavite ga u posudu sa vodom. U vodu dodajte malo sode bikarbone i ostavite da limun odstoji sat vremena. Izvadite limun, isjecite na kriške i pomiješajte sa 300 g svježih listova čuvarkuće. Sameljite sastojke u blenderu, a dobivenu smjesu procijedite kroz gazu. Ovako ocijeđen sok pomiješajte sa 500 g domaćeg meda. Ako nemate blender, ne preporučujemo ovaj način pripreme, jer svrha blendera u ovom slučaju jeste da ocijedi što više soka, tako da ručno siječenje nije adekvatna zamjena. Umjesto toga, pokušajte jednostavno dodati svježe cijeđen limunov sok u recept o kome smo pričali na početku ovog videa. I ovu mješavinu potrebno je čuvati u frižideru i konzumirati po jednu veliku kašiku svakoga dana. Vjerujemo da će vam ove informacije o dobrobiti čuvarkuće biti od koristi, te da ćete probati da je uzgojite sami u vlastitom vrtu, a upute o tome imate u posebnom videu na našem kanalu.